se sve nikada obnovio na vječajući svim ljudima Bogu spasi. Želio si da dobri do svakoga, svakoga pojedinca, pogotovo do onih marginaliziranih, siromašnih, onih koji su odbačeni. Nikada se nisi ustručavao priči čovjeku, pružiti mu svoju ruku, podignuti ga iz njegove slabosti, podignuti ga iz blata grijeha i darovati mu novu mogućnost za život. Život u zajedništvu s je put od teškoće, izazov.